Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Gospodaru naš, ti si istina. Tvoja riječ je istina. Tvoj poslanik je istina. Smrt je istina. Susret sa tobom je istina. Džennet je istina. Džehennem je istina. Najvećim te imenom molimo, gospodaru, da ove istine svjedočimo, da sa njima živimo i sa njima pred tebe dođemo. Najvećim te imenom molimo da nas počastiš svakim onim dijelom koje nas tebi približava i da od nas udaljiš svako ono dijelo koje nas od tebe udaljava. Salavat i selam pečatu svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodici vrlima sahabima, neka je mir i spas svim čestitim ljudima prije nas. Molimo te, gospodaru, na ovaj mubarek dan, u ovom mubarek trenutku, kada smo u tvojoj kući i kada smo se tebi odazvali da džumu namaz obavimo, da nas počastiš i da na ovome i na budućem svijetu budemo sretni i spašeni robovi tvoji. Amin, ja arhamer rahimin. Draga i poštovana braćo, uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi kaže: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Nemojte biti poput onih koji su zaboravili Allaha, pa je Allah dao da zaborave sebe. أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Zaista su oni griješnici. Zaborav uzvišenog gospodara je izvor svakoga zla i izvor svakoga grijeha. Tek kada osoba zaboravi da ga njegov gospodar vidi, da ga njegov gospodar čuje, da mu je gospodar svjedok svakom njegovome dijelu, tek u tom trenutku on će se usuditi da učini ono što je haram i ono što je zabranjeno. Od posljedica zaborava Allaha dželešanuhu jeste da gospodar dadne onome koji njega zaboravio da zaboravi sebe. Pa kada zaboravi sebe, zaboravi sve ono do čega bi trebao držati. Zaboravi na svoju porodicu, zaboravi na svoje roditelje, zaboravi na svoju domovinu, zaboravi na zdravlje u kojem uživa i nije ga svjestan do onoga trenutka dokad mu ne dođe iskušenje u zdravlju. Jer je zaboravio Allaha, pa je Allah dao da zaboravi sebe i da zaboravi ono što mu je Allah dao. Koliko je ovaj izvor zla, izvor nemara, izvor lošega opasan, kaže nam i hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Božji poslanik kaže: مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله كمثل الحي والميت. Primjer onoga ko Allaha spominje, ko se njega sjeća, i onoga ko Allaha zaboravi i ko se Allaha ne sjeća, je primjer živoga i mrtvoga. I kako gospodar u Kur'anu kaže za ljude koji odluče udaliti se od njega: amwatun ghayru ahya. Mrtvi su, nisu živi, iako možda još dišu. Draga i poštovana braćo, zaborav je izvor svakoga zla. I zbog toga nije čudno da su temeljne vrijednosti Islama, ako gledate šta je temelj mog i tvog odnosa sa Allahom dželešanuhu, upravo ono što je suprotno zaboravu. Prva i temeljna vrijednost Islama je da budemo svjesni Allaha. Druga temeljna vrijednost Islama je da se njega sjećamo. Pa kad se sjećamo Allaha, sjećat ćemo se i ljudi koje je Allah dao da su razlog našega života ovdje, naših roditelja. U jednoj od evropskih zemalja jedan naš dobri Bošnjak, musliman, stavio svoje ruke, ovako podigao pa poklopio svoju glavu i plače. Kaže mu poslodavac: što plače, što je suza u tvojim očima, šta se dešava? Pa kaže: nisam roditelje svoje 3 mjeseca vidio i Allah zna hoću li ih vidjeti još za pola godine. Kaže njemu ovaj čovjek koji se udalio od Allaha, pa Allah dao da zaboravi sebe,
Pa kaže, ja svoje roditelje 20 godina nisam vidio. Pa kaže, pa gdje su ti roditelji? Pa kaže, 20 kilometara u susjednom gradiću. Temeljna vrijednost islama je svijest o Allahu. Temeljna vrijednost islama je sjećanje na Allaha, na poslanika, na Božju knjigu, na suštinu našeg života da smo prolazni. Kad se toga sjećaš, gledaš kako ćeš se ponašati. Gledaš kada umreš da uđeš u okrilje one arapske izreke. Meutu salihi. Kad umrije česti čovjek. Rahatun li nefsihi. Odmori se on. Wa meutu talih. A kada umrije pokvarena osoba, loša osoba, sebična osoba, materializirana osoba. Rahatun li nas. Odmore se ljudi. Temeljne vrijednosti islama su vezane za svijest, vezane za sjećanje i vezane za dobročinstvo. Kada sadiš dobro, možeš očekivati dobro. Kada činiš dobro, možeš očekivati dobro. Vidjeli ste mnogo puta one koji su pazili svoje roditelje. Mnogi od vas znaju da je Allah njih počastio da njih njihova djeca paze, jer su oni posadili dobro još na ovome svijetu. I Allah im dao da im se već i na ovome svijetu vraća. Da bi se vrijednosti čuvale, draga braća, moramo paziti na svoj jezik. I nije bez razloga ovoliki napad na naš bosanski jezik, jer naš jezik čuva supstancu našega identiteta. Mi jezikom izražavamo. Kada kažeš babo, kada kažeš mati, kada kažeš ahbab, kada kažeš džamija, kada kažeš musaf, vrijednosti staju i izražavaju se jezikom. I zbog toga vi znate da ovih dana pratite šta se dešava povodom 24 godine od genocida u Srebrenici. Zašto se toliko bore protiv našega jezika? Zašto i koriste jezik da ruše svijest, da ruše sjećanje, da ruše dobročinstvo? Pa imate u sukobu u Bosni i Hercegovini, ne u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Pa imate u srebreničkom masakru, ne u srebreničkom genocidu. I Resulullah sallallahu alaihi ve sellem nas upozorava. Čuvajte svoje vrijednosti. Čak je on znao riječi koje su tako bliske. Čuvati, da zna, jer time svoj, kad kaže svome sinu, to ti je babin ahbab. Nije to prijatelj. Ahbab je više od prijatelja. Ahbab je onaj na koga se istinski možeš osloniti. Jezik je sredstvo kojim čuvamo. I zato kada govorimo o zaboravu, zaborav je u suprotnosti sa osnovnim načelima i principima vjere. U suprotnosti sa sviješću o Allahu, u suprotnosti sa zikru Allahom, spomeni na Allah, i u suprotnosti sa dobročinstvom. Sjećanje je toliko bitno da Resulullah sallallahu alaihi ve sellem kaže, ko želi da svome ocu čini dobročinstvo nakon njegovoga preseljenja, kaže, neka pazi prijatelje od svoga babi, prijatelje od svojih roditelja. Temeljne vrijednosti islama su svijest o Allahu, sjećanje na Allaha i dobročinstvo. Čuvamo jezik kojim te vrijednosti jedni drugima prenosimo. Sjećanje na Allaha je takvo da ostavlja, kada učiniš djelo, u svijesti o Allahu, Allah ostavlja to djelo. Allah daje da generacije imaju koristi od toga djela. Jedan od velikana je napisao knjigu, pa mu kažu, što si napisao knjigu na tu temu, već je 70 ljudi pored tebe je napisalo knjigu na istu temu. Kaže im on, ma kane lillahi baq, ono što se uradi radi Allaha. Ono što se uradi u sjećanju na Allaha, ostaće. Svih 70 knjiga iz njegovog stoljeća, drugog stoljeća po hidžri se izgubilo, samo je njegova knjiga došla do nas. I posljednje što želim kazati u prvom dijelu hudbe jeste da je temelj naše borbe, i to nikada ne smijemo zaboraviti, naši dušmani nad nama nikada neće imati puta ako vjerujemo da je Kur'an Božja riječ. Poslušaj riječi gospodara. Ma jef'alullahu bi'adabikum in shakartum wa amantum.
Allah vas nikada kazniti neće, ni na ovome svijetu, ni na budućem svijetu. In šekertum u amentu. Ako budete njemu zahvalni i ako njega budete vjerovali. Onaj ko vjeruje u Allaha, ko vjeruje u poslanika, ko vjeruje u knjigu koju je Allah objavio, svjestan je ovih riječi. I temelj naše borbe, to nikada ne smijemo zaboraviti. Snaga naših dušmana dolazi isključivo iz naše slabosti. Kaže Hazreti Omer, mi se protiv svojih dušmana borimo našom poslušnošću Allahu i njihovom neposlušnošću Allahu. Pa kada smo i mi i oni neposlušni Allahu, Allah nas prepušta dunjalučkim mjerlima. Pa pobjedi onaj koji je brojniji, koji ima više vojske, koji ima više materijalnih pretpostavki. Molim Allaha Đelešanhu da nikada ne zaboravimo ovo, da nas gospodar počasti da se sjećamo njega, da svjesni njega budemo, da nam je najdraže što možemo učiniti jeste da Allaha spominjemo i da nam to gospodar kod sebe primi. Amin, ja arhamer rahimin. Allaha najvećeg molim da nam ukabuli džumu namaz, da nas učini od onih koji su se njemu iskreno okrenuli. Gospodaru, nijedno djelo nije malo, ako ga ti primiš, pa te molimo da naša dobra djela primiš. Amin, ja arhamer rahimin. Draga braćo, istina je ljekovita, pa makar i gorka vila. A laž, pa iako je učine slatkom, vodi je samo uništenju i onome što je loše. Kao narod, kao bosanski muslimani, kao bošnjaci, uvijek se moramo sjećati da je genocid počinjen ne samo u Srebrenici, nego širom naše domovine u Bosni i Hercegovini. Moramo se sjećati da smo mi i drugi i naši sugrađani koji su željeli ovu raskošnost šarenila Bosne i Hercegovine sa svim vjerama, sa svim nacijama, bili žrtve toga genocida. I treće čega se moramo sjećati jeste da je gospodar dao nama veliku pouku u tome što dušmani u kontinuitetu negiraju taj genocid, čime nam javno, otvoreno kazuju da se taj genocid i to može ponoviti. Nemamo pravo na neozbiljnost. Znate da je prvo za što će nas Allah pitati, evvalu ma juhasebu bihil abdu jevmel qijame as-sala, prvo što će nas Allah pitati na sudnjem danu je kakav nam je bio namaz, kakva je naša veza sa njim bila. A prvo što će se presuđivati među ljudima, evvalu ma juqda bejna nasi jevmel qijameti fid dima, prvo što će Allah presuditi među ljudima jeste krv, ljudski životi, ko je na pravdi Boga bio ubijen. Kultura sjećanja je sastavni dio naših vrijednosti i našeg identiteta. I molim vas da imate na umu da postoje stanja koja odabiremo i stanja koja dolaze. Bez našeg odabira. Ono što odabiremo kao stanja, kao što smo danas odabrali na džumi da budemo, Allah nam daje u trenucima kada dođu stanja na koja mi ne utičemo, daje nam snagu da se sa njima iznesemo. Kada smo njemu odani, kada dajemo sadaku, kada čuvamo svoje džemate, svoju zajednicu, Allah nam daje u teškim situacijama i u teškim stanjima, daje nam snagu da se iznesemo sa nedaćama. U jednom od događaja tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, čovjek govori kako su ga izveli, preživio, izveli ga iz njegove kuće sa djetetom u naručju. Supruge, hvala Bogu, nije bilo u kući, ali je bila mati koja je nepokretna. Kaže, ko ima u kući, dušmani pitaju, kaže, ima moja nepokretna mati. Zapalili su plast sjena i to su snimili, ima video zapis toga. I izdijeli mu majku i bacili je živu na lomaću. A onda mu u naruču ubili dijete. Ostao je u životu i svjedočio je o tome. I dova koju hoću danas da ponesete, draga braćo, i da je učite svaki dan i da je učite kad god nas uzme osjećaj ljenosti, osjećaj nemara, kada nas obuzme zaborav, učite tu dovu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je kazao često, Allahumma inni a'udhu bike min al-ajzi wal-kasal. Gospodaru moj, zaštiti me od nemoći i od ljenosti. Stanje ljenosti jedan narod, jedan pojedinac odabire.
kada uporno bivamo ljeni, dođe je stanje nemoći u kojem bi uradio nešto, ali ne možeš. Jer je prošlo vrijeme kada si trebao djelovati, kada si trebao učiti, kada si trebao graditi svoju državu, kada si trebao graditi svoju zajednicu. Ova dova Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, je emanet da ne zaboravimo ono što se desilo i da molimo gospodara da nikada ne dođemo u stanje da gledamo pred sobom stvari, a da smo potpuno nemoćni da bilo što uradimo. Molim Allaha da nas u tome pomogne, da nas zaštiti, da se smiluje šehidima Srebrenici i šehidima čitave Bosne, šehidima Krajine, Podrinja, Hercegovine, Brčkoga, Bijeljine, šehidima Bosne i Hercegovine i gazijama Bosne i Hercegovine, da pomogne Islam na svakome mjestu, da pomogne našu braću muslimane na svakome mjestu i da nas počasti da ovu dovu Resulullaha sallallahu alaihi wasallam od ovoga petka uzmijemo u svoje srce kao jednu od najznačajnijih smjernica kako ići dalje. Gospodaru, utječemo ti se od ljenosti, da nikada ljeni ne budemo, i od nemoći, od stanja kada smo nemoćni da uradimo, iako bi željeli dobro. Molim Allaha da nas u tome pomogne. Amin. Arhamar Rahim.